Ovaj vikend u Porta Novi u znaku je 4. međunarodne sportske konvencije Be Different, Be Strong u organizaciji poznata osječke trenerice Irene Slovaček. Ovoj sportskoj konvenciji odazvali su se vrhunski svjetski prezenteri. Što se tiče stranih prezentera, ovdje je s nama Christian Rozek, koreograf Madoni, Beyoncé, Rihani i ostalima. Natalie Kolesnikova iz Rusije, Luciano Motova iz Italije. I imamo, mislim, ne znam, ono, stvarno ljudi koje nećete vidjeti svaki dan na ulici. Und wirklich eine gute Substanz zu bekommen, Körper Fitness, muss man wirklich. Da biste došli u osnovno dobro stanje, potrebno je najmanje 2-3 put tjedno pola sata vježbati. A koliko brzo se tijelo mijenja i kada stižu prvi rezultati? Između 8-12 tjedana promjena je primjetna. Radim za profesionalne plesače visoke kategorije kao Madonna, Britney Spears, Celine Dion, ali ovo je drukčija razina s naglaskom na vježbu, kondiciju, dobar izgled. Ovdje u plesu bacujemo više elemenata za kondiciju. Omiljena trgovina Topshop u Porta Novi preselila je na novu i primjerenu lokaciju za njihovu sve širu ponudu. U buduće ih potražite na prvom katu pored Tehnomarketa i odvojite si dovoljno vremena za upoznavanje s njihovim asortimanom. U Osijeku smo 3 godine, ovdje smo se preselili na 3 puta veću kvadraturu. Zašto? Zato što smo međuvremenu razvili svoje brendove Dormeo, Delimano, Vokmax, Shark i ostale. I željeli smo jednostavno prezentirati osječkim kupcima to još bolje, još širi asortiman koji jednostavno nismo dolje mogli na 100 kvadrata. Sve palačinke koje spečem u ovoj tavici, prekrasnoj, evo ga, Delicija Delimano tava, su bez kapi ulja. Samo za prvu palačinku možda ide kap da pripremite dno i sve palačinke pečem bez ulja. Na najbolji način za Tanju Tadić kulminirala ovih dana Porta Novina nagradna igra Moja želja je. Tanja je poželjela parfem, zaigrala i sreća je htjela da je Porta Nova i parfumerija Douglas ostvare želju. Ovisna sam o parfemima, imam previše parfema i previše odjeća, a nisam onako htjela neki odjevni predmet. Onako parfem, može. Jesi zadovoljna je u svojim parfemima? Jesam, jako sam zadovoljna i sretna sam i super. A ispunjene su i želje novih vjernih kupaca, pa je 3 malih posjetitelja kućama odšetalo u novim patikama Office Shoes-a. Napisala sam želju za Božić da želim nove patike i ostvarila sam. Meni je sestra napisala taj bon, nisu baš imali novaca i napisala je da želi svom bratu meni želi napisati bon da Air Maxice dobijem. Pravi mali raj za najmlađe je ofertisima gdje su 3 dame mogle ispuniti svoje želje. Napisala sam sat, medu. Neka lopta. Neka lopta, a misliš da ovdje ima dobrih lopta? Da. Lala Lupsi. Lala Lupsi? A što je to? Da nam opiši tu lutkicu, ja to nikad nisam vidio. To se može kao otvoriti kao mafina, a može se i otvoriti kao lutkica. Nisu zaboravljeni ni odrasli. Čovjek sanja dok je živa, neke snove ispunjava Perfecta Dreams. Prva nova spavača soba, istina, da. Imali smo nove ležajeve, nove ormare, a baš komplet spavaču sobu nismo do sad još uspjeli. Vrijedna nagrada. Tako je, prekrasna. Nagrađivanju tu nije kraj, pa će se želje posjetitelja ponovo ispunjavati idući mjesec. Odbrojavaju se zadnji tjedni uoči još jednog Porta Nova Fashion Inkubatora, za kojega se tražilo zaštitno lice, kao i modeli na glasovitom castingu. Nama nije bitno da li je neko amater ili se bavi time profesionalno, bitno je da je samouvjeren, da se to vidi na njemu, da se ne boji apsolutno novih nekih izazova i odmah vam to daje tu neku auru. Porta Nova Fashion Inkubator ove će se godine održati krajem lipnja ili početkom srpnja, te će predstavljati modni događaj koji gradi urbani i kulturni identitet grada i regije. Tijekom svibnja u Porta Novi traje jedinstveni beauty makeover natječaj, a dobitnik se može veseliti potpunom makeoveru od estetskih stručnjaka, stomatologa, make-up i frizerskih stručnjaka te izdašnom džeparcu. Prijave na natječaj pošaljite na makeover@portanova.hr i uz fotografiju pošaljite svoju priču zašto baš vi trebate ovu nagradu.